ono što je bitno na temeljne ljudske vrijednosti. A te vrijednosti on definira kao zdravlje, bogatstvo, znanje, darovitost, kreativnost, sreća, demokracija, sloboda. S time da će se jako puno bazirati na slobodi i demokraciji. I to njegovo razmatranje dovelo je do računalne etike, pa poslije informacijske etike, pa poslije informacijske i komunikacijske etike. Ono što je bitno kod Wienera jeste da on samu promjenu traži u samim informacijama. Ako se sjećate kad smo govorili o Castelsu i kad je on prikazivao šta je razlog da je došlo do informacionalizma, onda on rekao da je to razvoj tehnologije. Znači da je tehnologija onaj parametar koji mijenja sve uvjete i tehnologija je po Castelsu ili tehnološka paradigma, to znači pravilo ili nacrt koji postaje standardom, bilo ono što uvjetuje sve promjene. Kod Wienera je to da je to informacija. Kod njega je jako bitno da kod informacije proučava šta je to informacija sa povratnom petljom. To znači informacija koja nije niti materija, niti energija po Wieneru. Informacija nije niti materija, niti energija. Znači ona niti, kad ima stabilnu povratnu petlju, niti nastaje, niti nestaje i traje upravo toliko koliko traje povratna petlja. Kad odete u temelj računarstva, onda imate onaj pojam Turingove mašine koji kaže da mašina računalo stalno radi dok god se program vrti. Dok god postoji petlja vrćenja programa, računalno je aktivno i živo. Ono staje ili prestaje raditi ili prestaje biti živo časom kada donosi rezultat. Kad vi imate rezultat i kažete end, kraj programa, onda je računalo u suštini stalo i program je stalo. Kod Wienera je bitno da se ta komunikacija odvija. To znači, informacija, osim što nije ni materija po njemu, niti energija, je ime za onaj sadržaj koji se razmjenjuje između nas i vanjskoga svijeta. Prema tome, komponenta koja je za informacije kod njega najvažnija, to je upravo ta komunikacija između nas i vanjskoga svijeta. Upravo ta razmjena nas navodi da se prilagodimo vanjskom svijetu. I upravo se nama događa da je razmjena informacija koje su prisutne u vanjskom svijetu i ono što smo mi u mogućnosti prihvatiti, zahvaljujući informacijskim i komunikacijskim tehnologijama, sve veća i veća i sili nas na sve značajnije i značajnije prilagođavanje tim promjenama, a onda se to očituje u našem ponašanju, u kulturi, u načinu kako radimo, u načinu kako živimo. Znači, složenost vanjskog svijeta i naše potrebe podižu zahtjev za procesom komuniciranja. Živjeti efektno znači živjeti sa puninom sadržaja. Znači, šta znači bogat život? Bogat život po njemu znači život koji je pun sadržaja. Pun sadržaja je onaj život koji je bogat razmjenom informacija između nas i vanjskoga svijeta. Da bi taj naš bogat unutarnji život mogao biti kvalitetan, on mora biti kontroliran, sadržaj i mora sadržavati slobodu komuniciranja unutar socijalnog okruženja. Znači, za Wienera su bitne dve komponente. Kontrola sadržaja, znači kontrola, moral u primjeni kontrole, norme, politike i sloboda. Sloboda koju na koncu onda izražavamo u obliku koji je danas prihvaćen kao demokracija. Znači, sloboda i kontrola. To su dva temelja da bi komunikacija mogla biti raznovrsna i da bi se odvijao ovaj proces između nas i vanjskog svijeta koji čini bogatstvo po Wieneru. On je do toga došao sljedeći Aristotela. I uvijek imate
situaciju kad neko krene u nekakva temeljna istraživanja, onda prije ili kasnije završi ili na Platonu ili na Aristotelu. Jer izgleda su oni sve što je do onog perioda, to je 450.000 godina prije Krista, bilo spoznato da su to oni uspjeli na neki način sažeti i prezentirati ili kroz svoje predavanja Platon ili kroz svoje knjige Aristotel. Ono što je bitno jeste da on slijedi Aristotela u tome da svaki živi organizam ima mogućnost prikupljanja informacija iz vanjskog svijeta i da ima način da ih organizira. I upravo je to ono što je svrha života. Znači da on buja, cvjeta, stvarajući, pažujući, umeći, misleći, ali da oni svojim osjetijama skupljaju informacije, građa njihovih tijela im omogućuje da ih pohranjuju i obrađuju. Ono što je Wiener doprineo, rekao je da to isto što je Aristotel rekao da čine živa bića, to mogu činiti i automati. S time da je ovu varijantu odnosa Floridi definirao kroz jedan obrazac gdje kaže da život ide slijedom ekosistem, znači biologija ili život, ekosistem i bol. Ekosistem je biosfera, život je subjekt, živa bića, a živa bića kontrolu, znači onaj element koji smo govorili, ide kroz bol. Mi bježimo od boli na sve moguće i nemoguće načine i bol je ono što u najvećoj mjeri, na najnižem nivou, regulira naša ponašanja. Ono što je Wiener učinio je da je to preselio i proširio na automate, jer je to rezultat iskustva koje on stekao kad je izgradio automate i pustio ih u funkciju da funkcioniraju. Znači, drugi svjetski rat, ratno stanje, uloga pilota, uloga automatskog nišana, top. Šta znači avion sa automatskim nišanom za pilota, a šta znači top bez automatskog nišana za pilota i kako se bitno mijenja upravo razmjena iz informacija sa okolinom kad se potencijal čovjeka, u ovom slučaju pilota, proširi protezom koja mu omogućuje veći doseg, veću aktivnost, veće djelovanje, bržu reakciju, točniju. I kad je to shvatio, onda je shvatio da će takvi automati, kad se masovno počnu primjenjivati, bitno djelovati na socijalnu strukturu, odnosno na naše živote. Floridi je taj sustav koji nastaje kad se razvije svijet automata definirao kao infosfera i mjesto živog bića koji je bio nosioc obrasca, sada postaje računalo i robot. Infosfera ili informacija i ono što kontrolira, to je entropija. Wiener je isto došao do toga da je entropija temelj kontrole. Ono što je u biologiji i biosferi bol, to je infosferi, informacijskim tehnologijama, entropija. I on entropiju promatra kroz ono što je njemu temeljno, a to su informacije i ono što je za informacije temeljno, to je komunikacija, prijenos poruka. On naziva entropijom onu situaciju kad imate poruke i kaže da je ona poruka koja je izvjesna, sigurna, ima malo u sebi razlika. A ona koja je neizvjesna, različita, ima u sebi malu vjerojatnost prenošenja i puno razlika. I upravo te poruke koje imaju nesigurnost su ono što omogućuje različitost, što omogućuje bogatstvo, izmjena svijeta i subjekta. Znači, kad imate poruke koje su izvjesne, one su poznate, poznatog sadržaja i različitost je mala. I kad pogledate naš današnji svijet,
on je u velikoj mjeri upravo opterećen poznatim porukama.